išlo. Na betlehemskim poljima još su spavali pastiri i njihova stada, stisnuti jedni uz druge. Iz štale u kojoj su Marija i Josip pronašli konak one noći kad je Isus rođen, upravo su izišli vol i magarac. Htjeli su malo protegnuti noge, odrvenjela od noćne hladnoće. Trudili su se biti posve tihi, kako ne bi smetali djetetu Isusu koje je još spavalo. Nakon što su prošli nekoliko koraka, magarac primijeti suzu u očima svog prijatelja. Što je? Cmizdriš već od rana jutra. Ne cmizdri, to su suze ganuća. Suze sreće, zato što se ovaj gost stvorio upravo u našoj štalici. To nisam mogao ni sanjati. Spasitelj, kralj Izraelov, rođen je u našoj štalici. Da, doista je to čudo, gotovo neshvatljivo. Magarac, vrlo sretan i razdragan, pogleda prema štalici u kojoj su mali Isus i njegovi roditelji još uvijek spavali. Marija je nakon poroda bila preslaba, a dijete Isus premalen da bi mogli krenuti natrag u Nazaret. Zato su Josip i Marija špilju uredili tako da mogu u njoj ostati sve do povratka kući. Pastiri su im pritom pomogli i ni u čemu nisu štedjeli. Čudesno je to, doista čudesno. Da, tako čudesno. Nego za tebe, vole, to je stvarno velika neočekivana čast. Ali za mene zapravo i nije to tako neočekivano. Pa je li, za tebe to nije tako neočekivano. A zašto to onda prije nisi spomenuo? Već u svetim spisima naših proroka stoji. Vol poznaje svog vlasnika i magarac jasle gospodareve. A Izrael ne poznaje narod moj, ne razumije. Da, poznam ga. Poznam dijete u jaslicama. On je taj. Uostalom, možda već znaš, a možda i ne znaš, da smo mi magarci stvoreni da bi jedan od nas izraelskog kralja nosio na svojim leđima. Magarac je životinja na kojoj će on jahati. Doista, ozbiljno. Da, nisi li čuo od proroka Zaharije, klikni svega grla čeri Sionska, vići od radosti čeri Jeruzalemska. Tvoj kralj se evo tebi vraća, pravičan je i pobjedonosan. Ponizan jaše na magarcu, na magaretu, mladetu, magaričinu. To znači da ste vi magarci kraljevske životinje. Tako je, tako je. Magarac pun ponosa uzdigne glavu visoko prema izlazećem suncu. U mašti je već vidio jednoga i svog magarećeg roda i obećanog kralja kako, sjedeći mu na leđima, ulazi u grad Jeruzalem. Već je čuo i klicanje ljudi okupljenih na ulicama. Ta pomisao toliko ga je razdragala da je počeo ponosno koračati poljem kao da je baš on taj izabrani. Što to radiš? Ne smetaj mi, moj kralj jaše na meni. Vol to ipak nije razumio, a usto mu je smetalo što je magarac rekao moj kralj, a ne naš kralj. Nemoj se praviti važan, nitko ne jaše na tebi. To ti sebi samo umišljaš. Glupi, vole, ti baš ništa ne razumiješ. Da, imaš pravo, ja ne posjedujem pamet jednog magarca, jednog umišljenog glupog magarca. Njih se dvojica umalo počeše svađati kad odjedanput magarac ugleda kako im prilazi slonić. Budući da u životu još nikada nije vidio slona, nije znao kako bi to bilo stvorenje. Pogledaj, ko nam to dolazi? I Vol je također opazio slona i bio isto tako uplašen, no
kad je vidio magarca u strahu i bez riječi, skupio je svu hrabrost i drsko progovorio. Kakva lijepa životinja izgleda kao debeli magarac sa šlaufom na lice. Magarac je gotovo eksplodirao od pijesa, no prije no što su se obojica uspjela opet posvađati, mladin je slonić došao posve blizu, pa je valjalo priči nepoznatome. Nalazi li se možda ovdje novorođeni kralj izraelski? Moj gospodine, u našoj zemlji, poznatoj po visokoj kulturi, običaj po najprije pozdraviti, prije no što... Čuk mi gozio Egin, a sad mi reci, gdje mogu naći novorođenog kralja židovskoga? Magarac nije razumio zlonićev pozdrav. To ga je još više rasrdilo, pa zato oštro započne. Moj gospodine! Ha, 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 nisam ja nikakav gospodin. Doduše, ja služim jednom gospodinu, velikom Gašparu. No ja sam samo jedna slončica, djevojčica. Odakle dolaziš? Tko je taj kome služiš? Dolazim iz Afrike i putujem već nekoliko tjedana sa svojim gospodarom. Vođenom jednom zvijezdom, zato što... Moj gospodar susreo je u Jeruzalemu i dvojicu mudrih muškaraca, isto tako vođeni jednom zvijezdom. Traže kralja židovskoga. Iz Afrike dolaziš, gdje kraljuje kralj Egipćana. Da, ne imam rođake u Indiji i mnogim drugim zemljama ovoga svijeta. Budući da joj je magarac i dalje gledao glupo i uplašeno, slončica djevojčica morala se nasmijati. Ne smij se tako glasno, jer ćeš ga probuditi. Znači, on je tu! Magarac bi se najradije ugrizao za jezik zbog tog što je upravo rekao i bez da odgovori na postavljeno pitanje, doda. Zašto tražite novorođenoga kralja židovskoga? Zašto ste došli ovamo? Magarećevo srce obuzme strah. Uplašio se da bi netko mogao doći i uzeti dijete iz jaslica. Uzeti njegova kralja. Ne, to se ne smije dogoditi. On mora zaštititi dijetešce. Magarac se uspravi, približi volu, jer se uz njega osjećao jači i reče oštro i glasno. Zašto tražite dijete? Zašto ste došli ovamo? Moj gospodar dolazi kako bi se poklonio novorođenome kralju židovskome i ostali mudraci dolaze ga častiti. Častiti znači drugoga priznati većim, jačim i moćnim od sebe. Gdje su sad tvoj gospodar i njegovi suputnici? Na putu su ovamo. Ja sam otrčala pred njima, puna radosti. Zato što sam na nebu ugledala zvijezdu koja nas vodi ovim dugačkim putem. Moji roditelji i braća ne mogu ići tako brzo jer su natovarili mnoštvom darova što su ih naši gospodari i predali novorođenom kralju židovskome. Jako su natovareni darovima, te mogu sporo hodati. A što to donose? Puno, puno zlata, tamjana i mirte. Tada su magarcu spale ljuske s očiju. Osjetio je kako radost raste u njemu i sjetio se prorokovih riječi. A ti, Betleheme, nipošto nisi najmanji, jer iz tebe će mi izaći knez. Taj je knez sad ležao u njegovim jaslicama. On je u štalici. Te knez bio je kralj, kralj Izraela. I ti su ljudi došli iz daleka kako bi dijete u štalici priznali kralja. Dijete koje je ležalo u štalici i još spavalo, bilo je spasitelj čitavog svijeta. Knez mira sviju ljudi na zemlji. Od tih misli magarac bi možda ostao bez svijesti i pao na zemlju, da ga bol nije pridržao i tako spriječio najgore. Je li tvoj gospodar kralj? Nije, on je samo jedan pobožni muškarac, kao i svi ostali što ovamo stižu. Oni su u svetim knjigama svoga naroda tražili Boga i pronašli onoga koga moraju priznati
jedinim gospodarom. Da, oni su kraljevi. Oni su kraljevskog roda, jer im je objavljeno da su svi ljudi braća novorođenog kralja židovskoga. Nakon toga, radost u magarčevim grudima više se nije mogla zadržati. I a, on je tu, tu je rođen, u našoj štalici, u našim jaslicama. I a, tu ste, na cilju ste svog putovanja, našli ste ga, kralja kojega tražite. Da, on je tu! Male slončici, srce poskoči od radosti. Ona je našla kraljevsko dijete. Ona smije druge dovesti njemu. Čukli, gazje, ande, giri! Što to vičeš? Bog je s nama, stanuje među nama. Da, dijete u štalici je Emanuel, Bog s nama. Puna radosti, slončica ovi svoju surlu oko volova i magarčeva vrata i zagrljivi. Ona potrči natrag, što je brže mogla, kako bi sljedbenike triju kraljeva mogla dovesti do štalice. Kakva sreća što smo to doživjeli. Kakve li divote što sam doživio ovaj dan. Nikad mi više nemoj reći glupi magarče. Nikad mi više nemoj reći tupi vole, jer obojica smo prvi u djetetu prepoznali kralja mira, spasitelja svijeta. Da, imaš pravo, a slončica djevojčica u tome nam je pomogla. Tako je, zato će cijelu budućnost imati svoje mjesto uz nas u božićnim jaslicama. A mi, nas troje, zajedno ćemo svake godine iznova ljudsku djecu podsjećati na to da je kralj Izrael spasitelj sviju ljudi na zemlji, knez mira čitavog svijeta. Da, to znači da postoji samo jedan gospodin i svi zajedno njemu pripadamo. Da. Zatim svi pohrle u štalicu jaslicama djetetu, koje je bilo razlogom tolike njihove radosti.